Sjetim se, kad pročitam ovaj citat, sjetim se jednog predivnog svjedočanstva kako jedan mladić se spremao biti fratar. I nakon par godina formacije napusti svećenstvo, ode raditi u Njemačku. Znate što je radio? Na traci razvrstavao otpad. I dok je razvrstavao otpad na traci, na toj traci ide u susret Sveto pismo, Biblija. On vam, kako ide Biblija, uzme tu Bibliju, nasumice otvori. Dakle, na traci za otpad radi i razvrstava. I odjedanput na toj traci se stvori Sveto pismo. Uzme ga i nasumice otvori. Znate li na koje riječi otvorio? Koliki najamnici oca moga imaju kruha na pretek, a ja ovdje umirem od gladi. Ustaću, poći svom ocu i reći mu: Oče, sagriješi protiv neba i pred tobom. Znate što je napravio? Ustao, vratio se kući, krenuo sve iz početka i danas je postao gorljivi Božji svećenik.